Prava drama odvijala se jutros ispred zgrade općine Banovići. Članovi nove većine u općinskom vijeću pokušali su ući u prostorije i preuzeti rukovodeće funkcije. U tome ih je spriječio načelnik Bego Gutić sa pristalicama Stranke demokratske akcije, ističući da nemaju zakonsko pravo. Uzavrela politička atmosfera u Banovićima počela je prije nešto više od mjesec dana, kada je opozicija predvođena sa PDA pridobila dva vijećnika iz SDA i jednog iz NIP-a. Na vanrednoj sjednici 6. jula usvojena je inicijativa o pokretanju postupka opoziva načelnika i članova rukovodstva vijeća. Međutim, ništa bez ovjere sa službenim pečatom koji je sa sobom odnio trenutni načelnik Banovića iz SDA, Bego Gutić. Upravo zbog pomenutih razloga, članovi nove većine okupljenih oko stranke PDA danas su stigli pred zgradu općine Banovići, gdje ih je uz Gutića dočekala i grupa njegovih pristalica. Tu je došlo i do manjeg fizičkog sukoba između policije i pristalica SDA, koji pružaju podršku trenutnom načelniku. Još uvijek aktualni načelnik pozvao je novu većinu da dođu na sjednicu zakazanu za 11.8. gdje će se na dnevnom redu naći tačka o njegovom opozivu. Neka dođu 11.8. na sjednicu općinskog vijeća. Tačka za opoziv je uvrštena na sjednicu općinskog vijeća. Neka donesu, imaju parlamentarnu većinu, poštujemo tu parlamentarnu većinu, ali neka znaju, neće donositi odluke koje su suprotne zakonu. Ne mogu donijeti odluku o formiranju komisije za provođenje opoziva koja je jednostranačka. Elzina Pirić kao predstavnica nove većine tvrdi da je sjednica koja je zakazana za 11. august neregularna jer ju je sazvao kolegi vijeća, a ne predsjedavajući. Zbog toga su oni održali vanrednu sjednicu sa ispoštovanim svim procedurama, kako ona sama tvrdi. Također smatra da je nova skupštinska većina ispoštovala sve propisane procedure u procesu opoziva i da je svo ovo dešavanje u stvari pokušaj Begi Gutića da zaštiti sebe i svoje ljude od krivičnih odgovornosti zbog kriminalnih aktivnosti. Također i za nju ovo predstavlja anarhiju i rušenje ustavnog poretka. Ovo blokada zakonodavne vlasti na nivou opštine, a s obzirom na izmjene koje je napravio visoki predstavnik, nijedna blokada se ne smije desiti u funkcionisanju zakonodavne vlasti u ovoj zemlji. Vanredna sjednica može da se organizuje kada jedna trećina vijećnika zatraži organizovanje sjednice, onda predsjedavajući je dužan da organizuje sjednicu. Međutim, naredna sjednica ne znači i vanredna i redovna. Znači on je tu malo pobrkao navode gdje je smatrao da je naredna sjednica redovna i organizovao je 11. augusta, u stvari je trebao organizovati u roku 7 dana. Iz nove većine tvrde da će se referendum za smjenu Bege Gutića održati 5. augusta, iako dokumenti još uvijek nisu ovjereni. Podsjećamo da odluku o njegovom provođenju donosi općinsko vijeće, a rezultate mora potvrditi Centralna izborna komisija, koja također dostavlja i biračke spiskove.